Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Pogotovo ovaj dio tu koji se snima, kad ja krenem, vi budete izuzetno nasmijani. Ceo svet će vas gledati. Hvala ti Isuse. Dobro, današnji učiteljski materijali su izvanredni, volimo te Isuse. Ali prije nego krenemo nekoliko naputaka što se tiče ponašanja, prije seminara, tijekom seminara, nakon seminara. S obzirom da ja dolazim iz sobice i iz teme na seminar i da gledam u ovaj nastup i da sam u srcu povezan s time, onda vas zamoljevam da surađujete sa mnom u dočeku prilikom grljenja, tako da se susretnemo u ljubavi, bez da mi pričate o tome što ste doručkovali. Hvala ti se, kako vam je rodio glavati kupus? Da li vam auspuh? Što god, ne kužim se u auspuhe. Hvala ti se. Preporučljivo je da, recimo, ko današnji novi gosti iz Slovenije, kažete, znači mora biti dizalica za mene. Recimo, čuo sam naši dragi gošći iz Slovenije, hvala ti Isuse, puno si zgodniji nego na YouTube. Misli se uživo. To su, recimo, preporučeni tekstovi su takvi. Hvala ti Isuse. Tako da svi budemo bolje. Ovdje smo da vas oduševimo, a pri tome mislim i na naše brojno slušateljstvo kroz YouTube. I evo, imamo sve više njih koji su direktno uključeni preko Skype-a. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. A bit će još bolje. Dobro, s obzirom da Isus pojačava, vi to vidite, osjetite, ili koji slušaju, a nisu s nama, riječ je sve silnija, prodornija, jasnija, ima razlog i za toga, i evo, bavimo se s time. Jučer smo malo dodali tu soli, ali danas ćemo više zasoliti. Hvala ti Isuse. Stižu primjedbe kako im dolazi da padnu sa stolice dok slušaju, ne mali broj, ili da im se počne šamutiti u glavi i gube svijest. Nije, ljudi se prepadnu, ne znaju što je. Znači, jača je sfera duha i riječ je silna i bit će još silnija. To je djelovanje duha, surađujte. Taj duh sveti Boži koji dolazi u riječi, ako je riječ Božja, ono što se izgovara, ja izgovaram riječ Božju. 1 Petrova 4.11, hvala ti Isuse. Taj duh vas hoće na licu mjesta. Nije bitno čak koja je riječ, to jest koja je tema, jer duh oživljava slovo. 2 Korinčanima 3.6. Dakle, nije bitno koja je tema. Da li pričamo o zdravlju, da li pričamo o Isusovoj žrtvi, da li pričamo o kušnjama, da li pričamo blagoslovima, nije bitno, bitan je duh koji u riječi. Taj duh koji u riječi, ako riječ primite otvorenog srca, otvorenog srca, jasno mi je da ne morate rastvoriti grudni koš i rastvoriti srce, to je slika. Srce ili čovjekova volja, vi morate primiti riječ u svoj poniznosti i krotkosti, žudjet tu riječ da vas blagoslovi, primiti je kao njega samoga, biti voljni ne samo slušati nego i vršiti riječ, i onda ta riječ odmah ostvare učinak jer tako pada na dobro tlo. To je dobro tlo. Ona će ostvariti učinak na dobrom tlu, različit s razmjerno tome koliko je tlo dobro, ali ulazi u kategoriju dobrog tla. Jeste ovo razumjeli? Evo, danas sam sa našim dragim gošćama bio i dok smo čekali ručak, sam čuo nekoliko svjedočanstava na temu, ko ja će biti sutra na mailu jer sam snimio, a izaće i na sozo stranice, samo tijekom slušanja dolazi do, nije to ništa novo, ali evo danas ponovo i po putu slušamo tim reakcijama i stanjima. Hvala ti se, evo kaže jedna od naših novih dušica, sad sam pričao, ona je pijana nos, znači ona se još nije otrijeznila kad je seminar počeo, i to je normalno, zato su na dan 50-nice
kad su se oni ispunili Duha Svetoga, ljudima izgledali kao da su se napili. Zbog toga je Petar rekao, ne, nisu ovi pijane. I među nama naj nekako izraziti slučaj pijanice baka Đuždica. Gledajući nju, vi točno možete vidjeti što znači biti pijan u duhu. Dakle, čovjek te tura, blesavo se smije, hvala ti. Ali stalno traži još. Hvala ti Isus. Do sad nismo imali slučaj duhovnih bijelih miševa, ali računamo negdje da će biti bijeli konji u igre. U svakom slučaju, to što ste pijani, to što padate sa stolice, to što se na licu mjesta iscijelju, ili ko što vidite naša vrla ovdje u prvom redu Ružica, ona opadne u duhu, iste, ona baš padne u duhu. To je u principu to isto, samo na višem stupnju osjetljivosti. To znači da vas Isus dotiče na licu mjesta i blagoslivlja. I to znači da je to dostupno. Mi tamo idemo. Nije bitno koja je riječ, bitno da ti primiš otvorenog srca i da taj duh koji u riječi ostvari učinak u tebi, a on to hoće napraviti ako surađuješ. Ako prigneš glavu i žudiš da te on prosvjetli i osnaži, primiš riječ ko od njega samoga. Moli se da ta riječ bude od njega, čućeš je u srcu i ona hoće ostvariti željeni učinak. Bićeš osnažen, bićeš prosvjetljen, bićeš oslobođen, bićeš, hvala ti Isuse, iscijeljen, krstit ćeš se u duhu. Jer sve to dolazi po riječi Božoj, ako je od njega. Jeste ovo razumjeli? Stoga budite uključeni. Stoga ja kažem, budite uključeni, ozračeni, izložite se i budite voljni, slušajte srce. Nemojte propuštati milost čekajući kraj seminara da bi se molili za zdravlje, ili kraj predavanja da bi se molili za blagoslov. Prisutno je cijelo vrijeme, ko što smo više puta živjeli ili čuli svjedočanstvo, hvala ti Isuse. Kad se molimo recimo za nekoga tu na licu mjesta, tko ima problem sa štitnjačom, svi koji imaju problem sa štitnjačom mogu ozdraviti ako primaju u srce. I to naravno u praksi radi, imamo takvo svjedočanstvo. Stoga budite uključeni. Budite uključeni na pravi način, hoćete biti blagoslovljeni na licu mjesta. Volimo te Isuse, hvala te Isuse. Volimo te Isuse, hvala te Isuse. Volimo te Isuse. Evo, meni pada na pamet Kenneth Hagin to često priča, to je početak takozvane metodističke crkve. Nju je pokrenuo John Wesley, njegov najbliži suranik je bio George Whitefield. I u Bostonu kad je propovijedao, hvala te Isuse, pun trg je bio ljudi, i kako je bilo puno ljudi, ljudi su se penjali na stabla da ga bolje vide. On je rekao, siđite sa stabala, ja neću početi propovijedati. Jer kad počnem propovijedati, siće na vas Duh Boži, sila će vas Božja oboriti, hvala ti se, polomit ćete se. I onda je on čekao da oni siđu sa stabla, i onda je počeo, i onda je sišla sila i svi su popadali. Hvala, povijesna činjenica, kaže Hagin, ja mu nekako vjerujem, hvala ti se. Tako da je to moguće, dostupno. Ili kad je prvi put, ovo isto bitno, ajde, hvala na pitanju, hvala te Isuse. Kad je John Wesley, mi nismo Wesleyevci ili metodisti, hvala te Isuse, ali svaki istinski Božji sluga, ako u istinskom predanju, hvala te Isuse, ima srazmjerno predanju i životu ljubavi i vjere, ima takvi rezultati i možeš naučiti od svakoga, hvala ti se. No, na prvoj njegovoj službi gdje je netko opao u duhu, niko nije znao o čem se radi, to je rani 20. stoljeća, ako ja mislim, ili kasno 19. stoljeće, mislim da je to bilo. Ne, još ranije, tu negdje on bio. John Wesley, žive za vrijeme Svedenborga. Hvala ti Isuse, Svedenborg je umro 1884. ja mislim. Hvala ti Isuse, znači to je kasno 19. stoljeće, tako da. Evo, u svakom slučaju nisu baš ljudi bili, nije se tad toliko znalo za padanje u duhu. I tijekom jednog ovako predavanja od John Wesleya u crkvi, odjedan put je neka žena pala na pod i sad niko ne zna o čem se radi. Tako i kod vas, kad vidite da ona opadne, vi ne znate o čem se radi ako nisi vidio do tada. Ali sad nisu znali ni oni, sad svi gleda u njega, on kaže, ja ne znam što je. Ona se ne miče, hvala ti Isuse, kaže ništa, mi ćemo čekati molit i vidit ćemo kad se digne komu da slavu.
ako da slavu Isusu, onda od Isusa, ako da slavu vragu, onda od vraga. I sad, ko zna koliko ona bila na podu? 45 minuta, niko ne diše u crkvi, ona se ne miče, i kad je otvorila oči, kaže: slava Isusu, a svi u radost. Onda je od Isusa. I tako se ja čudim čudom velikim današnjim protivnicima. Hvala te Isuse. Jer ipak i protivnici treba imati neko dostojanstvo da bi bili protivnici. Razumijete? Znači, ako već nešto napadaš, pa daj sagledaj ono cijelu sliku. Jer ljudi uzimaju neke stihove iz pisma i onda to koriste prema svojoj krivoj svijesti i onda sebi štete. Volimo te Isuse. Dakle, kako ćeš znati da je nešto od Isusa? Pa najprije onaj koji čini, on čini u ime Isusova, broj 1. Broj 2, čini po direktnim Isusovim uputama. Broj 3, on daje svu slavu i hvalu i čast Isusu Kristu. I broj 4, onaj koji je iscijeljen i oslobođen, on daje svu hvalu i slavu i čast Isusu. Tako je oko mene stalno. I sad to ljude čuju i onda oni kažu: to od vraga. Pa ako u tom slučaju od vraga, onda vrag djeluje protiv sebe, raspašće mu se kraljevstvo. Je li vi znate nekog vraga, hvala te Isusa, koji čini sve u ime Isusova, po njegovim direktnim uputama, rezultati odgovaraju znacima koje Isus najavio da će se događati onima koji vjeruju, taj čovjek onda daje svu hvalu i slavu i čast Isusu, i ja isto dajem svu hvalu, slavu i čast Isusu, i on okrene život i do tad je služio đavolu u svijetu, sad se preda Isusu. To je od đavla. Što bi onda bilo od Isusa? Ja se mislim, dobro, čekaj, ako je to od đavla, što bi onda bilo od Isusa? Jer ja ne vidim tu mjesta gdje đavao može doći. Jer ako je to od đavla, hvala ti Isuse, pa onda đavao, hvala ti se, počeo služiti Isusu. Je li tako? Dakle, čak i protivnici trebaju imati nekog dostojanstva i mrvicu zdrave pameti, hvala ti se, da bi bili protivnici. Inače naliče djeci, znate kad dijete uzme neki veliki pištolj, pa ovako i na kraju upuca sebe pa drugog prijatelja. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Eto, to je bio mali naputak što se tiče pristupa samom seminaru, što se tiče praćenja seminara i suradnje da bi bili blagoslovljeni na licu mjesta, jer možete biti blagoslovljeni tijekom seminara ako slušate sa otvorenim srcem. Ako ste došli u molitvenom duhu i doista žudite da vas Isus dotakne, on hoće, on je zainteresiran. Hvala ti Isuse. Ako je moga progovoriti, bile vam u pomagarcu, može i vama po meni, hvala ti Isuse. Ali je bitno kakav vi stav imate. Dobro, volimo te Isuse. Načet ćemo novo poglavlje danas, što je zadnje poglavlje u knjižici, broj 55, knjižica Isus kao sin čovječi. Došli smo do zadnjeg poglavla, a to je Isusova aktivnost na zemlji. To znači aktivnost na zemlji prije nego što je išao na križ. Ona se sastojala od dvije stvari: podučavanja ljubavi i življenja ljubavi. I tim putem nam je on pokazao put, riječju i djelom. Mi trebamo znati gdje taj put vodi. Mi o tome stalno govorimo, hvala ti Isuse. Ali Isusov primjer mi trebamo slijediti ako ćemo doći do kraja puta, jer to je doista jedini put. Kao da to izmiče ljudima. Evo, kao da to izmiče. Iz razgovora s ljudima, kao da im to izmiče. Kao da oni to ne znaju, kao da im to nije shvatljivo, kao da to ne vide ili kao da im to nije bitno. Dok evo, na mom stupnju svjesnosti, kakva god da jest, meni se čini da to najbitnije. Jer kad Isus kaže: ja sam svjetlo svijeta i tko ide za mnom neće hodati u tame, o hvala ti Isuse, Ivan 8.12, meni to znači puno. Meni to puno znači. I kad Isus kaže: ja sam put, istina i život i nitko ne dolazi k Otcu osim po meni, Ivan 14.6, meni to puno znači. Ja hoću da mi razumijemo da je Isus bio utjelovljenje božanske ljubave, da je on bio utjelovljenje božanske volje, da je on pokazao put koji vodi nazad k Otcu, što znači povratak nazad u sjedinjenje s Otcem kroz ljubav. Nema drugog puta.
I ko što smo rekli, do sad smo se s time bavili, on je žrtvom na križu nama to omogućio. Ali žrtva na križu je sporedna u odnosu na glavni cilj. Ona mu služi. Ono što služi je podređeno onome kome služi ili čemu služi. Stoga je žrtva nužna i prva u vremenu, ali nije glavna. Glavno je ono do čega žrtva vodi. Žrtva nije cilj, nego sredstvo do cilja. I ovo ljudima izmiče, jer ne znaju koji je cilj. Jeste ovo razumjeli? Hvala ti Isuse. Recimo ljudi, ja znam protestantske pozadine, oni misle kad prime Isusa da je to to, da su svi jednaki i da svi idu k Isusu. To nije istina. Oni idu u kraljevstvo nebesko ako su primili Isusa, ali kraljevstvo nebesko je golemo i različite su stupnjevi svjetlosti, što zavisi od stupnju ljubavi, i time su i razine, hvala ti se, kraljevstva različite, i time i zajednice, i mogu proći vječnosti dok ne dođeš do Isusa. Jer sam oni čista srca, Matej 5.8, koji su nakon spasenja nastojali oko posvećenja, po Hebrejima 12.14, čistili se od preostale zloće i nečistoće, Jakovljeva 1.21, ili preostale ljage duha i tijela, drugim Korinčanima 7.1, će gledat Gospoda u njegovoj slave. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Stoga to nije isto. Oni ne znaju da to nije cilj. Oni ne znaju da se slavljenjem ne dolazi do cilja. Ono može pomoći. Oni ne znaju da se molitvom ne može doći do cilja. Ona može pomoći. Oni ne znaju da vjerom ne možeš doći do cilja. Ona može pomoći. Oni ne znaju da čitanjem i znanjem stjeca ne dolaziš do cilja. To sve pomaže. Ali samo jedno vodi k cilju. Jer oni ni ne znaju što je cilj. Cilj je postao savršen poput oca koji je ljubav, a to se postiže kroz ljubav. Matej 5.48. Jesi li? Ne, nisi. Toliko si daleko od cilja. Do tamo vodi samo način života kojeg je pokazao svojim svijetlim primjerom Isus Krist, i dodatno kroz nauke ili evanđelje ljubavi objasnio da nam olakša djelovanje među ljudima u posljednjim danima. Hvala ti Isuse. Gdje ne ljubav obiluje, jer se ohladila ljubav, bezakonje razmahalo, po Mateju 24.12. Hvala ti Isuse. I zato mnogi, jer to ne znaju, propuštaju silne prilike i gube milost, a mogli bi napredovati iz dana u dan, jer su si prilike su nam idealne da možemo napredovati, baš zbog toga što je toliko zla oko nas. Jeste ovo razumjeli? Stoga je jako važno znati koji je cilj, kako se do njega stiže, hvala ti Isuse, i da žrtva tome poslužuje. Žrtva je zbog koji ga primiše, njima dade snagu da postanu. Stoga je žrtva podređena glavnom cilju, poslužiteljska je glavnom cilju, a glavni cilj je da postanemo bogovi, malim slovom, sinovi svebišnjega, djeca Božja u punom smislu te riječi, slike Božje, jednaki Bogu, uživatelji božanske kvalitete postojanja ili dionici božanske prirode, po 2. Petrovo 1.4 i do tamo. Ali vi morate stati i razmisliti što to znači, što to znači. To nam je on pokazao. Što znači biti kao Bog? Ima jedna izvrsna objava u knježici broj 63, što je vjera oživljena kroz ljubav, govori o znacima i čudesima po vjeri. Prirodni zakoni su tu za ljude koji su otpale, da ih štiti od njih samih. Ali kad oni uzrastu, oni izlaze van prirodnih zakona, ulaze u višu sferu gdje prirodni zakoni ne važe, i tu sferu je Isus pokazao. Recimo, zato on kontrolira elemente, recimo stvarao ili umnažao hranu, hodao po vodi, utišavao oluju. Zato on uskresiva ljude iz mrtvih. Hodao je osim po vodi, letio je, hvala ti se, preseljavali su se s jednog mjesta na drugo. Volimo te Isuse. Dok to u našoj sferi, nižoj sferi, mi smo zaštićeni od nas samih prirodnim zakonima. Jer da nismo, odemo mi još niže, dublje. Volim. Znači Isus je nama pokazao oca, ali i nas. Kad ja vidim Isusa, ja vidim oca, ali ja vidim što ja nisam, a treba bi postati, to mene motivira.
Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dobro, sad kad sam vas zainteresirao, idemo se pomoliti. Hvala tebi Isuse na objavama čiste istine, jer to jest doista milost da ti nama govoriš ovako otvoreno, jasno, u svezi najvažnijega, to je razlog za naš zemaljski život i njegova uzvišena svrha. Hvala ti na vjernosti svojim obećanjima, jer ti doista jesi ispunio sva moćna obećanja iz Ivana. Volimo te Isuse 16:25, da nam više nećeš govoriti u slikama i zagonetkama, nego otvoreno navješćivati Oca, da nas po Ivanu 16:13 hoćeš uvesti u svu istinu. I volimo te Isuse navijesti buduće događaje, i po Ivanu 14:26 podsjetiti na ono što si rekao i podučiti o svemu. O, hvala te Isuse, i to po svom duhu kojeg se obećao onima koji te ljube i vrše tvoje zapovjede, da će ostati s njima i prebivati u njima zauvijek. Ivan 14:15-17, 21 i 23. Isuse, hvala ti na vjernosti, ti jesi vjeran i hoćeš ispuniti svako svoje obećanje, po Hebrejima 10:23. Amen. Ovo jest doista najveća milost i većeg dara milosti od toga da ti nama ovako jasno govoriš u riječima čiste istine nema. Hvala ti Isuse, vječno ti hvala što nam jasno obasjavaš stazu koja vodi nazad k tebe, stazu istinske, žrtvene, nesebične ljubave, koja mijenja našu palu prirodu. Ako hodamo tom stazom i ponovo postajemo božanski i djeca Božja kao u početku. Isuse, hvala ti na čisto istine. Ja se molim da svaka riječ večeras bude izgovorena u sili duha, i to sve moguće Gospoda. O Isuse, da bude mač koji prodire duboko, dijeli dušu od duha, kičmu od moždine, razotkriva misli i nakane srca, i da svatko bude svjestan da hoće jednog dana stati razgoličen pred tobom koji sjediš na prijestolju slave i hoćeš sude žive i mrtve. O, hvala ti po Hebrejima 4:12-13. Amen. Volimo te Isuse, i neka svaka riječ bude objava božanske ljubavi, da osvaja srce, da se pokaže veličanstveni cilj kojeg si ti nama pripremio od prapočetaka, da ta ljubav stimulira, o Isuse, da mi hitamo k tom cilju, jer cilj je doista veličanstven, na kojega smo svi pozvani u tebe. O Isuse, volimo te. I neka svaka riječ bude silan upliv božanskog svjetla, neka se srce preplavi sa svjetlošću, da se oči duše iz cijele otvore i da se vide međuodnosi i procesi koji vode do ostvarenja, da se duša može uskladiti sa zakonom vječnog reda, jer jedino unutar božanskog reda ti nas možeš blagosloviti, a mi tako blagoslovljeni u skladu sa božanskim redom mi možemo postići spomenuti cilj. I hvala ti Isuse, točno tako će biti kod svi koji su voljne. Amen. Hvala ti Isuse. Dakle, objava 8308, iz čega bez nekog velikog znanja matematike možemo zaključiti da je prije nje bilo objavljeno 8307 objava. Nismo li mi blagoslovljeni? Hvala ti Isuse. Isusova aktivnost na zemlji. Isusova aktivnost na zemlji. Odmah naglašavam. On nam je pokazao primjerom život ljubavi i objasnio ga je riječima božanske mudrosti. Zašto? Da bi ga mi slijedile i time se promijenile iz neljubavi nazad u ljubav, što je jednako sljedbeništvu Isusa na zemaljskoj stazi, što jedino vodi do cilja, a to je da postanemo ljubav velikim slovom. To znači savršeni poput našeg Oca Nebesko koji je savršena ljubav, Matej 5:48, i da u tom sjedinjenju postanemo jedno s njime i time budemo istinska djeca Božja, slike Božje i dionici božanske prirode i time bogove. Volimo te Isuse. 1 Ivanova 4:16, 2 Petrova 1:4, hvala ti se, Psalam 82:6. S time nam, o Isuse, hvala ti. Ja ne znam da li mene ovo fokusira. Ja ne znam kako vi razmišljate, ali ja kad ja shvatim koji je moj razlog za zemaljski život, što je bio pad i tužno stanje duše nakon pada, slabosti, nesvijesti, tlačenja, i kad ja vidim koji je cilj, ja ne znam kako vi, ali ja se odmah uskladim s tim. Meni nije trebalo dugo preorganizirati život, hvala ti Isuse. Jer ja jesam do tad mislio u magli kao tamo je cilj, ali po putu se meni ukazalo da nije. Kad ideš negdje na put, hvala ti Isuse, evo ne znam da li vi, ali ja sam često putovao, volimo te Isuse, i često bi zalutali, hvala ti Isuse.
volim, evo sad mi pada na pamet, kad smo ja i moja vrla najbolja prijateljica u Slavoni tražili jednu ženu proročicu po nekim selima, hvala ti Isuse, dobro smo se bili izgubili. I hvala ti Isuse, i sad kad ti ideš negdje, znaš gdje ideš i promašiš put i vidiš da se ga promaši, pa nećeš ostati na tom putu. Nećeš ostati, niko normalno ne ostane na tom putu. Stoga je zaključak, hvala ti Isuse, pa ti ne znaš da si na krivom putu. Zato čista istina. Dakle, Isusova aktivnost na zemlji. Pazio, kad sam živio na zemlji, podučavao sam vas ljude, a ono što je podučavao je za nas zapisano, jer svrha ostaje ista za sve ljude koji žive na zemlji. Zato je napisano. Podučavao sam vas ljude evanđelje ljubavi. Zato imamo knjižice evanđelje ljubavi. To je iznovo objavljeno, ono što je Isus podučavao učenike, što svi mi trebamo biti podučeni da stignemo do cilja. Hvala ti Isuse. I vi koji ste upoznati s tim gradivom, znate, kao što ja znam, da nema poredbe za takvu jasnoću. Za takto je toliko nadmoćno svemu drugome da bi stvarno trebali biti iznimno zahvalni što vam je dostupna takva milost da vam on sam objašnjava ono što je najvažnije tako jednostavnim jezikom. I samo se traži vaša voljnost. Stoga nitko neće imati opravdanje pred prijestoljem slave kad bude drugim Korinčanima 5.10 stajao pred njima i odgovarao za ono što je učinio tijelo. Neće imati, mislim od vas i oni koji slušaju, neće imati opravdanje. Nisam znao, imat će samo nisam htio, a za takve su penali gori. Ako je vjerovat Luki 12, stihovi 47 i 48, jer sluga koji zna volju svog gospodara, a ne vrši je, bit će više tučen. Jer kome se da više, od njega se očekuje više. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Volimo te Isuse. Dakle, kad sam živio na zemlji, o Isuse moj mili, podučavao sam vas ljude evanđelje ljubavi, jer vi bi trebali razvit ljubav unutar vas do krajnjeg savršenstva. Evo, ja ovo moram ponoviti, a vi preispitajte sebe i onda pitajte ljude oko sebe. Evo, ja sam danas bio na jednom sastanku i jedna naša duša meni kaže, i dobro kaže, kad ti kažeš da bi mi trebali pitati ljude oko sebe i provjeriti, ja idem i pitam ljude oko sebe i provjerim i sve kako kažeš. Dakle, vi provjerite sebe, a onda pitajte ljude oko sebe ili pogledajte po njihovom nastojanju i ulaganju napora u postignuće cilja, da li oni doista Isusa shvaćaju ozbiljno i da li doista misle doći do kraja putovanja, a vi preispitajte sebe i njih, zašto je Isus dao te poduke, da mi dođemo do pola puta. Ili ko Mojsije, da se popnemo na brijeg i samo vidimo obećanu zemlju i umremo na brijegu. Što vi mislite? Jer ja imam osjećaj nekada ljudi misle da je on htio da mi samo vidimo obećanu zemlju i da onda jednostavno svisnemo na vrhu brega i da nikad ne uđemo u obećanu zemlju, je li tako? Ne, hvala ti Isuse, poduke su dane da mi stignemo do cilja. Koji je cilj? Je li ti ideš u nedjelju u crkvu, je cilj? Ne, hvala ti moj dobri Isuse, to nije cilj. Cilj je da postaneš ljubav koja si bio u početku, po stvaranju, po slici savršenog Boga koji je ujedno i tvoj otac. Što više nisi, jer si ljubav odbio, to je otpad i to ti je promijenilo prirodu i u svrhu povratka živiš na zemlji, a Isus ili otac u Isusu, kako smo naučili, ti je to omogućio po svojoj žrtvi na križu i sad je dostupna milost, snage da ti to i postaneš po jasnim riječima iz Ivana 1.12 gdje čitam, o volimo Ivana 1.12 jer ga volimo, a onima koji ga primiše, gdje ga primiše? Hvala ti Isus, dade snagu da postanu djeca Božja. Volimo te Isuse, točka zarez, onima koji vjeruju u njegovo ime. Pazi, jer sve, jer vi bi trebali razviti ljubav unutar vas do krajnjeg savršenstva i također bez svjesni njezinih posljedica.
ili učinaka. Ja ću vam odmah reći neke učinke ljubavi, jer to ljudima izmiče. Ako gledamo po plodovima duha, a duh je ljubav, ili po plodovima ljubavi, Galačanima 5:22-24, znači ta ljubav se razvija u tebi sve više i više i posljedica toga je radost. A onda mir. A onda to je u tebi. A onda kad si među ljudima si nenasekirljiv, primjerice, i onda si i dobrostiv jer imaš od čega dat, i nisi onda nego velikodušan, hvala ti Isuse, i onda si isto tako i blag i krotak, i sada ne idemo dalje, hvala ti Isuse, već smo to više puta citirali. Znači postoje izvjesne posljedice. Nadalje, ti si sve mudriji i sve su ti stvari jasnije. Ti vidiš jer ti svjetlo ljubavi otvara duhovne oči i vide se duhovne stvarnosti, kao što se prirodnim okom vide prirodne stvarnosti kad iz mrklog mraka pređete u blistavi dan kad sunce izađe. Tvoje stanje svijesti i mudrosti treba biti prije kao mrkli mrak, a sad kao podnevno sunce. Toliko jasno ti trebaš vidjeti svijet oko sebe kad se ljubav zapali u tebi, i onda vidiš međuodnose i procese, i onda o čemu sad, pazi, razumiješ, jer većina ne razumiju ni kad im se to objasni, zato što su mrtvi u duhu i nemaju ljubavi. Razumiješ razlog za svoj zemaljski život i koja mu je svrha. Razumiješ međuodnos tebe na zemlji u tijelu kao palog bića, njega savršenog iz kojeg si proizašao, i onda se uskladiš sa time u svom djelovanju, u cjelokupnom svom postojanju, i krećeš se postojano k cilju, što se očituje na van, hvala ti Isuse, kao jasan napredak. Volimo te Isuse. I također biti svjesni njezinih posljedica ljubavi. I onda idu i darovi duha ili darovi ljubavi. Ide sila, idu čudesa, idu znamenja, idu iscjeljivanja. To je sve posljedica života u ljubavi. Evo recimo Isus, nećemo, izgleda da nećemo tu objavu obraditi iz prošlog poglavlja, objava prije one juče o Isusovom čudesnom djelovanju na zemlji dok je bio dijete, objava 5551, ali samo jedan mali dio, jer je baš onako znakovit. Pazi što kaže. Moje zemaljsko postojanje, pazi, ovo je jako bitno, kao ljudskog bića se nije na nijedan način razlikovalo od onog u drugih ljude. Bila je razlika, ali mi smo objasnili kako se razlika neutralizira, pa ću vam ja to ponoviti. Pazi. Jedino što sam ja dao prostora za razvoj ljubavi u mojem srcu, dok su drugi uvećavali njihovu sebičnu ljubav i namjesto davanja, oni su žudjeli ili prisvajali. Ovo ću vam ponoviti. Znači, moj život kao ljudskog bića se nije na nijedan način razlikovao od onog u drugih ljudi. To je objava 5551, nije glavni učiteljski materijal, ovo je samo iskorak da bi bolje shvatili dinamiku ili proces. Pazi. Jedino što, znači, što je bila razlika? On je po prirođenoj snazi ljubav, jer on ljubav nije izgubio kad je ostao vjeran. Dok mi nemamo tu prirođenu snagu ljubavi, ali svejedno nam je dana kao milost iskra božanskog duha ljubavi, ali mi nju možemo sa snagom koju primamo od njega kao milost raspiriti, i opet smo u istoj poziciji. On ima prirođenu snagu, a mi snagu primamo od njega, ali ista snaga. Jeste razumjeli? Nema opravdanja. Hvala ti Isuse. Jer ja vidim da, zašto je ovako objašnjeno. Ljudi odmah traže pali opravdanje. Kad im malo prostora, evo njega klizne i odmah se opravda. Evo može, ja ne mogu. Samo da skine sa tebe, sa sebe, da skine teret, hvala ti se odgovornost. Jedino što sam ja dao prostora za razvoj ljubavi u mojem srcu, sve dok su drugi uvećavali njihovu sebičnu ljubav i namjesto davanja one su žudjeli ili prisvajali. Iskra ljubavi tinja u srcu svakog ljudskog bića, ali ona se može zapaliti u blistavi plamen. To znači može se rasplamsati. Baš kao što može biti ugušena, kako? Pa kad djeluješ protivno ljubavi, što znači oholo i sebičnost. I zato su ljudi tako loši. Ne da njima nije dostupno sredstvo da to promijene, nego oni ne žele.
I to je dokaz da su svladani i to je dokaz da idu nazad u bezdan. To se vidi po plodovima u njihovom životu. Hvala ti Isuse. Iskra ljubavi tinja u srcu svakog ljudskog bića. To znači da svi imaju sad i odmah potencijal to razvit. Volimo te Isuse. Ali ona se može zapaliti u blistavi plamen, baš kao što može biti ugušena. Pazi, ovo je međutim ono što također pravi razliku između ljudi. Što? Hoćeš li je rasplamsati ili ugušiti? To znači da je možeš rasplamsati ili ugušiti. Na tebi je. Na tebi je. Što tebe ili mene spriječava da ja počnem sad davati više nego dajem, služiti više nego služim, uzimat na sebe više nego uzimam, hvala ti se, ništa osim sebe samog. Je li tako? Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Jer ljubav ostavlja svoje obilježje božanstvenosti na svakome. Dok je sebična ljubav slika mojeg protivnika koji je sebe uzvisio i time pao. Volimo te Isuse. Ljubav je prema tome božansko u ljudskom biću koje se pojavljuje jedino kao vrlo sićušna iskrica na početku zemaljskog života, ali ima kapacitet širice beskonačno. I sad u objavi govori o čudesima djetešteta Isusa, jer je iskra bila kod njega od početka jaka, kako nije palo biće, ali to nije naša današnja tema. Hvala ti se, jeste ovo razumjeli? Dobro, ajmo vratit ću se na objavu pa iz početka. Kad sam živio na zemlji, podučavao sam vas ljude evanđelje ljubave. Što to znači? To znači nauk koji pokazuje kako rasplamsat iskru koja tinja da bude blistavi plamen, sažeže sve nečisto i da duša što je stvarno ja, palo biće u našem slučaju, postane božansko dijete. Zato je Isus govorio. I kad ja sad čujem protestantsko spašavaju se samo povjeri, ja meni dođe samo poče plakat nad njima. Što to znači? To ne znači ništa. To ne znači apsolutno ništa. To je potpuni promašaj u odnosu na veliku sliku. Iako je to istina i nužno je za početak puta. Ali kako oni to vade, to je potpuni promašaj. Jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Vi znate, ja vas znam iz protestantske pozadine, cupkate na mjesto 100 godina, ništa se ne događa zbog toga. I samo se buskate kako ste spašeni po vjeri. Hvala ti Isuse. Jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. A crkve mrtve, ništa se ne događa, svi loše volje. Hvala ti Isuse. Nema pobjede, nema radosti, nema mira. Jel tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Znam, ja već godinama promatram. Hvala ti Isuse. Zato je Isus govorio da se ta iskra u nama rasplamsa. Hvala ti Isuse. Kad sam živio na zemlji, podučavao sam vas ljude evanđelje ljubavi. Recimo najprecizniji sklop uputa iz evanđelja ljubave je propovijest Maslinske gore u Mateju 5. do 7. poglavlje. To su konkretne upute za ljubav prema bližnjemu. Do duše ima tu puno skrovitog, ali svejedno. Jer vi bi trebali razvit ljubav unutar vas do krajnjeg savršenstva. Gledaj sebe. Ja sam više puta rekao i ponovit ću da ja većinu dana samo sebe gledam. Jer sve ovisi o tome kako i koliko mogu sagledat sebe s obzirom na odnos prema njemu i mijenjanje sebe i razvoj te iskre u blistavi plamen. I kad dođe među vas, ja samo onda zračim to što imam u sebi zbog spomenutog procesa. Jel' tako ili nije? Ja kad dođem, donesem što imam u sebi. A što imam u sebi ovisi o tome što sam, hvala te Isuse, promijenio po putu u odnosu na njega. Volimo te Isuse. Kad sam živio na zemlji, podučavao sam vas ljude. Evo, naše vrle gošće su već više puta spomenuli da su najprije mislili kad su slušali kako ponavljam 5-6, što sad on ponavljao? Ali onda su po putu kak ih je probilo i saze skužili da nama treba, kaže nama, nama, njima, vama, najmanje 5-6-7 puta, aha, onda shvatiš.
Hvala ti Isuse. Stoga izdržite ova ponavljanja. Filipljanima 3.1 kaže: meni nije teško, a na vašu izgradnju volimo te Isuse. Je li tako da sad bolje shvaćate nego prvi put? Je li tako? Mislim na početku, kad smo prvi put pročitali. Hvala ti Isuse. Kad sam živio na zemlji, podučavao sam vas ljude evanđelje ljubavi, jer vi bi trebali, zašto? Zašto? Vi bi trebali razviti ljubav unutar vas do krajnjeg savršenstva. To znači biti poput Isusa, jer to znači slijediti Isusa, postajati poput Isusa. Što to znači? Postati ljubav koja se utjelovila u Isusu. To znači. I također bez svjesni njezinih posljedica koje ste bili sposobni raspoznat kroz moju aktivnost. Koje su to posljedice? Potpuna nadmoć nad elementima, nad prirodnim zakonima, nad silama tame. Nije li to nešto veličanstveno? Ja mislim da jeste. Hvala ti Isus. Ja sam jedino bio sposoban iscjeljivat bolesne i vršit čudesa na račun moje unutar mene prebivajuće ljubave. A to je bio Bog koji je naš Otac, koja me prožela kompletno i naknadno rezultirala u sjedinjenju s Ocem. To je cilj. Stanite, ja to više put govorim i više put smo objasnili, ali stani, moli dok ne shvatiš. Što se događa na kraju puta ili na kraju procesa? Kraj puta, slikovito, je duhovno proces. Što se događa na kraju ovog puta ili procesa? Moja duša, sin, postaje jedno sa Ocem. I u tom jedinstvu ili zajedništvu ja uživam njegovu prirodu, jer me on, koji je ljubav, kroz ljubav prožima u potpunosti i ja uživam božansku kvalitetu života. E to je cilj. Do tamo, kraj puta, vodi jedino sljedbeništvo Isusa, jer on je pokazao tu božansku ljubav koju mi moramo primijeniti u našu neljubav, da promijenimo stanje neljubavi u istinsku ljubav, što je jednako konačnom cilju. E, u to ime je on podučavao to. S time da to ljudi ne znaju, možda slute, znači njegove poduke kad su slikovite otkrivaju zakone kraljevstva Božjega. Zato on govori kraljevstvo Božje kao. Zakoni kraljevstva Božjega su na koji način on u skladu s božanskim redom uspostavlja svoju vladavinu mudrosti i ljubavi u nama, s čime mi, zbog čega se on objavljuje, trebamo voljno surađivati da on u tome uspije. Zato su dane slike koje kreću sa kraljevstvo Božje ili nebesko je kao. Čisto da znate kao, što znači. I onda slika koja objašnjava proces s kojim se trebaš uskladiti da on to uspije, jer ti, hvala ti moj dobri Isuse, moraš voljno surađivati, jer ti neće slomiti volju. Zato to on objavlja, čisto da znate. Kad da uput, to je jedno, a da sliku da pokaže, hvala ti Isuse, da pokaže, što? Kako se uputa vrši, da ti olakša. Hvala ti Isuse. Dobro? Ja sam jedino bio sposoban iscjeljivati bolesne i vršit čudesa na račun moje unutar mene prebivajuće ljubavi, koja me prožila kompletno i naknadno rezultirala u sjedinjenju s Ocem, vječnom ljubavi. Pazi, što je cilj svakog bića stvorenog od strane Oca. To je razlog za stvaranje u prapočecima. Stvaranje je poteklo iz njegovih njedara, da slikovito opišemo, u tu svrhu. I sve što je poteklo, je poteklo u tu svrhu i ima za cilj, hvala ti Isuse, ostvarenje te svrhe. Sve. Sve, to znači i ti i ja. I opet iz početka, Isusove upute i put su iza tebe.
izgovor je da si obmanut, svezan i da te Satana vuče nazad u bezdan neljubavi i mrkle tame. Hvala te Isuse, volimo te Isuse. Time sam vam ja ukazao primjerom život ljubavi. O Isuse moj dobri. Ivan 13.34. Hvala ti Isuse, novu vam dajem zapovjed ili uputu za život. Ljubite se međusobno. Točka zarez. Ni tu ne staje, nego kaže: kao što sam ja vas ljubio, tako se vi ljubite međusobno. To vam je zapovjed koja uključuje svaku drugu uputu Svetog pisma. A svi će vidjeti da učite od mene ako tu ljubav vide da imate među sobom. E pa o tome mislim. Zašto mi upiremo stalno u tom pravcu? Pa zato što je to cilj. Zašto objašnjavamo? Jer ljudima trebaju poduke. Zato su i podignuti učitelji u tu svrhu, jer istinski učitelj zna koja je svrha ako od Isusa, i on uči druge, Efežanima 4:11-13, da dođu do uzrasta Kristove punine ljubave. Stoga ako vas to u crkvi ne uče, to znači da nisu podignuti od strane Isusa. Sada to dobro povezam. Zamisli da Isus podigne nekoga da uči kako doći do cilja, a on ne uči kako doći do cilja. To ti mora biti sumnjivo, jel' tako? A ne uči kako doći do cilja ako ne zna koji je cilj. Ako ne zna koji je cilj, nije podignuto od strane Isusa i njegov duh nije na njemu. Jel' ovo razumijete? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Time sam vam ja ukazao primjerom život ljubavi. I jedino uvijek, evo ga, praktično, tretirao moje susjedstvo ili okruženje sa ljubavlju. Ja cijenim da možda okruženje ili susjedstvo nije bilo uvijek ljubavno nastrojeno prema njemu. Zbog čega je on, vjerujem, izrekao upute poput: ljubite vaše neprijatelje, blagoslivljajte one koji vas proklinju, je li tako? Tako je sasvim izvjesno. Volimo te Isuse, hvala te Isuse. Isuse, evo sad te volimo još više Isuse. Volimo te Isuse, hvala ti se. Luka 6:27-29, važne upute za suživot sa ljudima koji nisu dobri prema tebi. Amen. Posljedično tome, pazi, to smo jučer spominjali, posljedično čemu? Posljedično tome što je živio život ljubavi, a ta ljubav je vatra iz koje isijava svjetlo, a to svjetlo je božanska mudrost na kojem se jasno vide duhovnim okom duhovne ili božanske stvarnosti, koje ti onda, ko ja vama, jer vidi se kad ja govorim da vidim. Mene pitao što gestikuliram, jer ja vidim, ja vam to prenosim, ja vidim. Ja vidim ove zakonitosti. I onda kad vidiš duhovnim okom, možeš drugima jasno pokazati da to njima ima smisla. I to znači da je njihovo duhovno oko biva bar na trenutak otvoreno da i oni vide na mom svjetlu ljubavi. A kad se vrate nazad u svoje svjetlo ne ljubavi ili tamo, onda njima to iščezne. Čisto da znate zašto ovdje vidite, a kad dođete doma počnete sumnjati, vraćate se u vaše stanje ne ljubavi, jer ovdje se na posuđenom svjetlu. Pa ti ga je bolje iskoristiti, primi svom snagom i odmah odavde izletiti, tako da počneš davati ljubav. Hvala ti se, pa ćeš postepeno napredovati iz tame u svjetlo. Posljedično tome, ja sam bio sposoban podučavati u svoj mudrosti, pazi, bio sam sposoban prosvijetliti ljudsku duhovnu tamu, pošto je ovo svjetlo mudrosti proizašlo iz vatre moje ljubave. I to vam je jedino svjetlo mudrosti, drugog nema. Ono se ne može dobiti ili zaprimiti proučavanjem na fakultetu. Samo životom u ljubavi. Nema drugog izvora istinske mudrosti. Nema. Netko možda misli da je mudar ako zna puno, no on jednostavno ne zna što je mudrost. Mudrost je od života. Mudrost je od života.
a mudri su jedino oni koji ispravno žive, a ispravno žive jedino oni koji žive unutar zakona božanskog reda ljubavi, to znači koji žive božansku ljubav. Amen. A ta ljubav nema izgovora, nema skretanja, je pokazana u Isusu, stoga su mudri samo oni koji slijede Isusa, i to doista. Volimo te Isuse. Posljedično tome, ponovit ću ovo, ja sam bio sposoban podučavati u svoj mudrosti, bio sam sposoban prosvijetliti ljudsku duhovnu tamu, pošto je ovo svjetlo mudrosti proizašlo iz vatre moje ljubavi. Iz ovog razloga, evo ga, iz ovog razloga, iz kojeg razloga, što svjetlo mudrosti proizlazi jedino iz vatre ljubavi, vi ljudi, to smo mi, ćete jedino steći shvaćanje, ne znanje, kad živite život ljubavi. I zato većina ne shvaća kad im se objasni apsurdnost doktrine o vječnom prokletstvu. Jer oni su prihvatili slovo koje ga ne razumiju, a ne vide stvarnost iza toga. Voliš ovo kad ja uvijek nađem načina kako spomenu. Ja isto mogu ti reći. Zašto ja to naglašavam? Jer misija je ljubav. Sotona je protivnik ljubavi, a misija je podignut ljubavi, pobit protivnika koji je ne ljubav. To znači neistinu ljubavi, a to je doktrina o vječnom prokletstvu. To je misija ljubave, spašavanje ljudi od straha kojima ih Sotona drži vezanima, da nikad neće ostvariti željeni odnos od otac dijete, jer ga se boje kao strašnog suca. Zato ja upirem i srušit će se na tome. Tu će se srušiti. Nema odbrane od toga. Zato što duša zna da nije dobro, hvala ti su. Ne moram ti ja reći da nisi, ti znaš da nisi dobro. Iz ovog razloga vi ljude ćete jedino ste shvaćanje kad živite život ljubavi, a misli se ljubavi po primjeru Isusa Krista, jer to jedino je ljubav s velikim slovom, i zato on kaže, vede, ovo je ljubav. Pa onda samo ta ljubav, gledam u križ, 1 Ivanova 3.16, je što bodi do svjetla mudrosti, zato što samo ta ljubav, hvala ti se, jest plamen koji to svjetlo zrači. Je li tako ili nije tako? Hvala ti se. Ili imate isto tako, to je 1 Ivanova 3.16. Imate 1 Ivanova 4.90. Isto govori da mi nismo, o hvala ti se, da mi nismo njega ljubili, u ovom je ljubav, ne da smo mi njega ljubili, nego on nas i dao je li tako? Pa kad oni tebe ne ljube, hvala ti se, ti svejedno daš, onda je to ljubav. Ili imate Rimljane 5.5-8, ili točnije 6-8, tamo gori u 5. stihu, ljubav Božja se izljeva u naša srca po Duhu Svetom koji nam je darovan, i onda daje sliku koju je, a Bog je svoju ljubav pokazao, kako? Da je Krist umro za nas griješnike, da je Krist umro za nas dok smo još bili griješnici. I kad ti budeš umirao i služio onima koji te ne vole, e onda si na pravom putu, onda ćeš shvatiti. Onda ćeš shvatiti. Volimo te Isuse. Iz ovog razloga vi ljudi ćete jedino steći shvaćanje kad živite život ljubavi. Jer ljubav je pritok božanskog svjetla koje osvjetljuje srce čovjeka, tako da on može zadobiti vrlo duboko znanje. Ovo ćemo ponoviti. Jer ljubav je pritok božanskog svjetla koje osvjetljuje srce čovjeka, tako da on može zadobiti vrlo duboko znanje. To je silan upliv svjetla ljubave koje rasvjetljuje tamu naše duše. Koje što svjetlo te ljubave osigurava razjašnjenje u svezi njega samoga, ja, i njegovog odnosa s Bogom, dijete i otac, njegovim ocem od vječnosti. Kako mi znamo da ljudi ne znaju taj odnos i da su, hvala te Isuse, van božanskog reda ljubavi? Recimo, kad dijete, što smo mi, shvati taj odnos i uspostavi ga, relativno količini ili kvaliteti uspostavi ga,
kroz božansku ljubav, po primjeru Isusa Krista, ta božanska ljubav koja je Otac, s kojom uspostavlja odnos, mu u srcu objavljuje da je njemu živa stvarnost ono što je objavio u Svetom pismu. Recimo, ne boj se jer ja sam s tobom, Izaija 41:10. I ta osoba se ne boji i time pokazuje da ima ispravan odnos sa Otcem. Jeste razumjeli? A nemojte im to reći. To se toliko jasno vidi. Isto je i ne brine. Nijedno istinsko dijete se ne boji jer se nema čega bojiti kad je s njime sve mogući Bog. Jer Rimljanim 8:31, jedan novi prijevod kaže: hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Kaže da se mi, ako je Bog doista s nama, onda je svejedno tko je protiv nas. I kad oni govore o tome ko je protiv njih i to ih plaši, to znači da on nije s njima. Jer da je s njima, bilo bi im svejedno tko je protiv njih. Hvala ti Isuse. Dobro, izgledate kao da ste shvatili. Hvala ti Isuse. Isto je i sa brigom. Jer slika malog djeteta u roditeljskoj kući, pod roditeljskom skrbi, je stanje na koje nas on poziva po Mateju 18:3, da postanemo poput male dječice. Ona su, kad uspostave ispravan odnos kroz ljubav, u svjesnosti potpune zbrinutosti od strane nebeskog Oca, koji se bolje brine o nama nego jedan zemaljski roditelj o svojoj djeci. O čoravi ljude, koliko više. A pazi njih. Čim ti uspostaviš ispravan odnos, nema brige. Jer je sva briga na njemu, po 1. Petrovoj 5:7, nije li tako? Tako da ti on sam govori kakav ima odnos s njime. I sad izjava: ali ona ga je rodila, nema nikakvog smisla. Koga? Što to, s čim to ima veze? Iako ga je ona doista rodila što se tijela tiče, to nema nikakve veze s tvojim strahom. Jeste razumjeli? Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Iz ovog razloga vi ljudi, to smo mi, ćete svrha današnjeg nauka da razumijemo zašto Isus naučava što je naučava i to je živio, da i to mi moramo shvatiti i živjeti, jer onda ulazimo u shvaćanje i u odnos i kroz odnos u sjedinjenje i onda uživamo božansku kvalitetu života, što je konačni cilj. Zato te treba shvaćanje. Iz ovog razloga vi ljudi ćete jedino steći shvaćanje kad živite život ljubave. Jer ljubav je pritok božanskog svjetla koje osvjetljuje srce čovjeka da on može zadobiti vrlo duboko znanje koje osigurava razjašnjenje u svezi njega samog i njegovog odnosa s Bogom, njegovim Ocem od vječnosti. Onda ti je ovo jasno. Što? Pa, je li vi mislite da on mijenja sebe? Hvala ti Isuse, od juče do danas. Ne, jer kaže u Malahiji 3:6, ja se ne mijenjam, sinovi ljudski, vi se mijenjate. Sinovi Jakovljevi, tamo piše. Kaže u Jakovljevoj 1:17 da u njemu nema ni mijene, ni sjene od promjene. Nema, on se ne mijenja. I kad je on rekao ne brine, onda to znači da postoji stanje odnosa prema njemu koji je to rekao, gdje ta riječ za tebe važi i ti nju osjećaš u srcu kao živu stvarnost koja se očituje da ne brineš. Proširena verzija Izaije 41:10 kaže: ne boj se jer ja sam s tobom, a u zagradama nemaš se čega bojati. Jel tako? Ili kad kaže briga, sve svoje brige prebacite na njega jer on se brine za vas. Je li vi mislite da bi on to rekao da nije moguće prebaciti ili da on ne želi da prebacimo? Ako je moguće i on želi, kad prebacimo, konačno koliko onda brige imamo? E, to je pravilan odnos. Pravilan odnos se vidi prema uputi koju je dao. To je odnos. Uputa je dana da uspostaviš odnos. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ljudi su proveli njihove živote u kompletnoj tami,
njihovo razmišljanje je bilo pogrešno. Zašto? Budući je njihovim srcima nedostajala ljubav i time je njima nedostajalo vatre koja bi mogla zrači svjetlo. Nema ljubavi, nema vatre, nema svjetla, nema svjetla na kojem vidiš. Svjetlo bi bilo ko danje svjetlo. Evo recimo, znate vi sigurno, ako ste hodali po noći u mračnoj šumi, da vas je strah. Može se pravi da te nije strah, ali te je strah. A još ako nešto šušne ili nešto se oglasi, volimo te, ali ista šuma po danu, ništa. Jel tako? Dobro, izgledate kao da ste shvatili. Hvala ti. I evo Isusa. I ja sam došao k njima. Ja sam došao sred ljudske rase, ali oni me nisu prepoznali i odbacili su svjetlo. Zašto današnji ljudi isto ne prepoznaju njega koji dolazi u riječi čiste istine, što isto blistavo svjetlo koje raspršuje tamo? Iz istog razloga, jer nemaju ljubavi. Iz istog razloga. Pazi, Ivana, volimo te Isuse. Čitamo prvo poglavlje, pa 9-11. Svjetlo istinito, koje prosvjetljuje svakog čovjeka, dođe na svijet. Na svijetu bijaše, svijet je po njemu postao i svijet ga nije spoznao. K svojima dođe i njegovi ga ne primiše. Ali bogme koji ga primiše, volimo te Isuse, oni postadu, jer dobiju snagu. Oni su me progonili i napadali, budući je njihov okrutan način života bio također život grijeha. Hvala ti Isuse. Ipak ja sam na svo zlo, evo ga, odvraćao jedino sa ljubavlju. Ja sam se suosjećajno pobrinuo o njihovoj patnji. Ja sam, zamisli Isusa našeg milog, koji je put i to jedin kojega trebamo slijediti ako ćemo u očevu kuću. Ne pjeva to put, ne se nać pa onda čavrlja to put, ili ko što bi rekle naše vrle goše, časka to put. Ipak ja sam na svo zlo odvraćao jedino sa ljubavlju. Ja sam se suosjećajno pobrinuo o njihovoj patnji. Ja sam ih oslobađao od bolesti i jedino uvijek podučavao ljubav. Budući je ova ljubav bila jedini lijek. Jedini. Zemaljski i duhovno. Stoga ponavljamo, tko god nije dobro, nije dobro jer nije dobar. A nije dobar jer nema ljubave. Ljubav je jedini lijek. I takav, kad je izgubio ljubav, on obično treba ljubavnu pomoć sa strane koju mu daju oni koji mu viška ljubav, i to je naša misija. Stoga, ako imaš ljubav, odmah si u misiji. Jer je patnja velika i ljubav je ne može gledat, a da ne reagira. I to je dokaz da si na svjetlo, da ti je stalo. Jer mislim, stani malo i razmisli, da li vi mislite da čovjek dobro vidi koji ne vidi kakva je situacija oko nas i koliko ljudi nisu dobro? Ja mislim da ti ljudi stvarno ne vide. Jer situacija je oko. Mi pričamo o vjernicima također kao i o svijetu. Jako teška. Iznimno teška. Nije samo teška, jako teška. I jedini lijek i zemaljski i duhovno je bila ljubav. Kako je Isus isceljivao? Riječju i djelom. Ja hoću da razumijete, jer većina ne razumije, da je riječ iznad djela. Sad ću vam to objasniti. Naime, kad ti vidiš moje djelo, ono te potakne na to da shvatiš moju riječ ozbiljno. I tek kad je shvatiš ozbiljno i primijeniš, događa se stvarna promjena u tebi. Stoga je riječ iznad čuda. Jeste ovo razumijeli? Riječ je iznad čuda.
ali čudo služi da te uozbilji i pokaže ti da je riječ istinita. Jeste ovo razumjeti? Tek kad riječ primiš u srce i počneš živjeti u skladu s riječi, doista možeš riješiti svoj problem, čudo ti to ne pomaže. Moje djelo te potiče u tom pravcu. Hvala ti Isus, jer da nije bilo tako, svi bi bili oduševljeni s Isusovim djelima i svi bi se bili spasili, jel tako? Ko Juda. Juda, hvala ti se, ima dovoljno vremena vidjeti Isusa čuda, jel tako? Hvala ti Isus, ja hoću da ovo vi razumijete. Riječ je najvažnija. Istina oslobađa. Istina. A on onda, sjećate se Hebreja drugog pogleda, prva četiri stiha, a on onda potvrđuje riječ. Što on radi? Pa potvrđuje riječ. Volimo te Isuse, hvala te Isuse, što smo rekli? Hebrejima drugo poglavlje, ne izgledate još ko da vam je zasvijetlilo, hvala te Isuse, hvala te Isuse. To nije ona stvarnost, jedno govori, drugo čini, to vas buni, to nije ta stvarnost. Volimo te Isuse. Zato trebamo još više paziti na ono što smo čuli, da ne promašimo cilj. Jer ako je bila čvrsta riječ govorena po anđelima i svaki prijestup i neposluh bio pravedno kažnjen, kako ćemo mu mi izbjeći ako ne budemo marili za toliko spasenje? Ono je započelo Gospodnjim propovijedanjem, oni koji su ga čuli utvrdili su ga za nas, a Bog ga je zasvjedočio, što riječ? Znacima i čudesima i različitim silama i dijeljenjem duha, darova Duha Svetoga po svoje volje. Ili recimo djela, volimo te Isuse 14.3, on je potvrđivao riječ svoje milosti. Potvrđivao riječ svoje milosti sa znacima i čudesima. Jel tako piše? Sasvim izvjesno je. Marko 16, 17 i 18 veže se na 15 pa do 20. Oni su propovijedali, a znaci prate. Zašto? Da potvrde. Znaci te neće promijeniti. Ti se preporađaš ne po znacima, nego po riječi Božoj. Volimo te Isuse kad je primiš u srce, u skladu hvala ti Isuse sa božanskim redom. Znači u vjeri, onda živiš kroz djela. Je li tako ili nije tako? Ovo je bitno da razumijete, dobro? Znači ljubav je iscjeljivala kroz Isusa da je djelova, a onda da je naučavao. Hvala ti Isuse. Znači ne samo jedno, jer nije dovoljno, a često nije dovoljno ovo važnije, zato što su ljudi toliko potonuli da ih mora dotaknuti sa onime što je njima opipljivo. Hvala ti Isu. I tamo ih je bilo samo nekolicina koji su prepoznali mene, koji su me slijedili i uložili napor da žive život ljubave. I oni su postali prosvjetljeni i pridružili mi se. Budući su me oni također prepoznali kao Mesiju, spasitelja od grube nedaće, koji im je davno bio nagoviješten kroz proroke, ali jedino nekolicina su vjerovali mojim riječima, evo ga, i živjeli sukladno, koji su živjeli s ljubavlju i bili sprovedeni kroz duhovnu tamu u svjetlo, jer svjetlo je živjelo pored njih. Hvala ti Isus. I još druge stane. Znači, mi djelujemo u sili duha, ali vas sila duha bez poduke i suradnje s podukom da vi hoćete sebe promijeniti, neće vas promijeniti. Ovo je baš bitno da razumijete. Jer se mnogi oslanjaju na upliv duha, što onda rezultira i čudesima i znamenjima. To te neće promijeniti. To te neće promijeniti. To služi, potvrđuje i potiče, ali te istina, te riječ te mijenja kad je primiš u srce. Hvala ti Isu. Ja sam neprestano propovijedao ljubav. Ja sam neprestano propovijedao ljubav. I opet i iznova, ja ću proglasiti ljudima božansko učenje ljubavi. To je vječno evanđelje. Hvala ti Isuse.
ja ću opet iznova ljudima proglasiti božansko učenje. Zašto? Zato što samo to učenje vodi do cilja postajanja jedno s Otcem. Ja ću ga predstaviti kao nešto od najveće važnosti i opomenut sve ljude da žive život ljubavi poput mene. I opomenut sve ljude da žive život ljubavi poput mene. Zašto? Jer to jedino vodi do cilja, a naš život ima cilj. Ponavljam, križ je sporedan. On je poslužiteljski. On je podređen konačnom cilju. Jer vodi do cilja. Jel ovo razumijete? Bez njega ne možeš doći do cilja, ali on nije cilj. On služi ostvarenju cilja, jer se pod križem rasterećeš, oslobađaš i snažiš za postignuće cilja. Hvala ti Isuse. Ali nakon križa je božansko učenje ljubavi s kojim se moraš uskladiti u životu i postati ljubav. I meni je izvrsno, ja ne znam bolje stihove pisma koji to potvrđuju, osim Efežana 3:17-19. Pavle se moli, to su mu dvije najbolje molitve, iz Efežana 1:17-23 i Efežana 3:14-20. On se moli, hvala ti Isuse, najprije klekne pred Ocem, hvala ti Isuse. On se moli da Isus prebiva u našim srcima po vjeri. To je onaj dio, sjećate se, križ, drugačije ne može. Hvala ti Isus. I onda jednom kad je Krist u našim srcima po vjeri, tu je po vjeri, hvala ti Isus. E onda mi trebamo biti utemeljeni i ukorijenjeni u njegovoj božanskoj ljubavi. I izbacujem dio zajedno sa svim svijetima, shvati dubinu, širinu, visinu, daljinu, nas poznatelje Krista ljubav. I tako se ispuni do sve punine Božje. To je cilj. Kako ćeš se ispuniti do sve punine Božje? Da Krist bude po vjeru u tvom srcu. Ne, hvala ti Isuse. Ne. Krist je po vjeru u tvom srcu da dobiješ snagu, da budeš utemeljen i ukorijenjen u ljubavi, da se ispuniš do sve punine Božje. Amen. Hvala ti Isuse. Ti si još daleko od toga da se ispuniš do sve punine Božje kad je Krist po vjeri u tvom srcu. To vam je poruka. Hvala ti Isuse. O Isuse, moj mili, ja ću ga predstaviti kao nešto od najveće važnosti i opomenut sve ljude da žive život ljubavi poput mene, kako bi pritom stekli shvaćanje zašto oni žive na zemlji. Drugačije ne mogu steći shvaćanje. Od čega se njihov zadatak sastoji i za čime oni trebaju stremiti. Bez da ti živiš život ljubavi po jednostavnim uputama, najprije generalno dvije zapovjedi, najprije generalne upute, dobročinstvo za ove koji nisu u vjeri, ti ne možeš to malo svjetlo raspirit da ti počneš shvaćat koji je razlog, koja je svrha, čemu stremit i tome se predaš. I zato se većina nisu predali. Njima nedostaje svjetlo spoznaje, ne žive ljubav. Pričamo o crkvama. Jer da su shvatili, oni bi se predali po jasnim Pavlovim riječima iz Filipijana 3:7-14. Pavle kad je shvatio, on hita. Jer ga cilj osvojio, on sve pušta, gubitkom smatra, čak smećem. I samo što ga vodi k cilju, on se toga drži, ostavljam što je iza mene, ono što je ispred mene, zatim prežem. Kad vi to ne vidite u sebi i oko sebe, to znači da nema ljubave koja vam daje spoznaju da tako možete živjeti. A ne da to nije za vas. Čisto da znate. To je samo jako nizak stupanj ljubave. Zato dolazi kraj. Ne dolazi kraj zato što su ljudi super. Pa eto čisto, evo, malo čisto, malo, ko, znate, ljudi ne znaju što bi sami sa sobom, pa idu obojat sobu. Ili razmjestiti stvari u dnevnom boravku. Pa evo, mislim, možda da on tako sad malo će razmjesti stvari i napravi novu zemlju. Ne, ima duboki duhovni razlog i za toga to je prijeko potrebno. Jer ljubav se ohladila i ljudi će propast, hvala ti Isuse, i to je da se spasi. Što se spasit može, da se zaustavi nazadovanje, stvari vrati u red i hvala ti Isuse, zato je kraj. Jer su stvari u velikom neredu zbog neljubave.
čim je, ovo ću ponoviti, znači ja sam neprestano propovijedao ljubav i opet iznova ja ću proglasiti ljudima božansko učenje ljubavi. Ja ću ga predstaviti kao nešto od najveće važnosti. To znači da nema ništa važnije. Mislim, kad Isus kaže daj vam novu zapovijed i po tome će poznati da ste moji učenici, ja mislim da to najvažnije, je li tako? Mora biti, to se može izvući iz toga. I kad kaže prva zapovijed, to znači da nema važnije, i volimo ti se, druga jednaka prvoj, to znači da su jednake, to znači da je hvala ti se, ljubav prva i najvažnija, je li tako? Mora biti. Je li tako ili nije tako? Matej 22:36-40 i na kraju zaključuje sav zakon i proroci, vidi se o tome, sve što je objavljeno, sve što piše, gleda u to. Ja ću ga predstaviti kao nešto od najveće važnosti i opomenuti sve ljude da žive život ljubavi poput mene, kako bi pritom stekli shvaćanje zašto oni žive na zemlji, od čega se njihov zadatak sastoji i za čime oni trebaju stremiti. Stremljenje je aktivan napor. Čim je maleni tračak svjetla pao u njihova srca, čim se oni sjedine sa mnom kao vječnom ljubavi, pazi, kroz nesebičnu dobrodušnu aktivnost. Samo nas ljubav, kroz ljubav sjedinje s njime koji je ljubav. 1. Ivanova 4.16. Oni će postati rastuće više prosvjetljeni i kroz ljubav ide svjetlo, kao što smo spomenuli. Oni će postati više upućeni i ovo znanje će se doista podudarati s istinom. Što? Što oni misle? Budući smo ja, istina i ljubav. Budući smo ja, istina i ljubav, jedno. Budući smo ja, zarez, istina i ljubav, zarez, jedno. Stoga ljubavi više, više svjetla. Onaj koji živi u ljubavi će biti sjedinjen sa mnom i također poznavati istinu. Onaj koji živi u ljubavi će biti sjedinjen sa mnom i također poznavati istinu. On će istupit van duhovne noći u svjetlo i sva tama će ga napustit. Jedino ljubav ovo može postići. Posljedično tome, ili kako slijedi, evanđelje ljubavi će vam biti proglašavano opet i iznova. Zašto? Pa zato što je to najvažnije. Dok mi to ne shvatimo i ne primijenimo, mi ne postižemo cilj ili se ne krećemo k cilju. I bilo koje ideje dostavljene vam iz vječnih izvora moraju uvijek zapaliti ljubav u vašim srcima. Po tome ćeš znat kvalitetu objave. Da li te potiče na ljubav? Da li si bolji u ljubavi ako u iskrenosti svog srca primjenjuješ te upute? Ja jesam. A svatko može za sebe provjeriti. Prepoznaćeš da li je istina od Boga koji je ljubav, jer te vodi Bogu kroz ljubav. Kako znamo da te vodi Bogu kroz ljubav? Sve više si ljubav an. Ja jesam. I to mora biti očigledno tebi i svima drugima. 1. Timoteju 4.15. Napredak mora biti očigledan. Nema tu izgovora, nema tu, ne možeš ti to, ili jesi ili nisi. Hvala ti Isus. I bilo koje ideje dostavljene vam iz vječnih izvora moraju uvijek zapaliti ljubav u vašim srcima. Oni se ili one se uvijek moraju sastojati od opominjanja da živite život na zemlji u ljubavi. Ajde, kad već kritiziraš, pa daj vidi o čemu naučavam. Hvala ti Isus. Vidi, je li ta doktrina od početka do kraja govori jedino o ljubavi, kako postati ljubav. I
i bilo koje ideje dostavljene vam iz vječnih izvora mora uvijek zapaliti ljubav u vašim srcima. Oni se uvijek moraju sastojati od opominjanja da živite život na zemlji u ljubavi. Opet i iznova vi morate sebe promijeniti u ljubav. To znači iz situacije u situaciju. Sve dublje i dublje, sve silnije i silnije, sve čišće i čišće. Volimo te Isuse. Vi se morate boriti protiv sebične ljubavi. Sad smo imali seriju seminara na tu temu. Vi se morate boriti protiv sebične ljubavi i pokušati ju promijeniti u nesebičnu ljubav spram bližnjega. Ja vam moram biti predstavljen kao Bog ljubavi. Volimo te Isuse. Kojeg možete doseći jedino kroz ljubav. Jer ljubav je sve. Ona je snaga i svjetlo. Ona je blaženstvo. Ma mislim, ti si dobro kad ljubiš. Oni koji nisu dobro, oni ne ljube. To je toliko jasno, hvala ti Isuse, da samo namjerno izbjegavanje priznanja da nisi dobro i time da nisi dobar spriječava čovjeka da to vidi. On namjerno ne želi to vidjeti. Je li tako ili nije tako? To je tako sasvim izvjesno. Ja vam moram biti predstavljen kao Bog ljubavi kojeg možete doseći jedino kroz ljubav. Jer ljubav je sve. Ona je snaga i svjetlo. Ona je blaženstvo. Svatko tko živi bez ljubavi je i dalje opterećen tamom i njegova zemaljska staza je zamračena za njega. To znači ne vidi put. Koji je put? Pa Isus kroz ljubav do Oca u ljubav. I ako ti život nije tako uređen, ne kao da ti je to izborni predmet ili hobi, nego život, tvoj život je promašen i ti ne vidiš stazu koja vodi u život. Ja sam put, istina i život. Hvala te Isus. Svatko tko je sebe oblikovao u ljubav, a volim Matis, više se neće bojati ničega. Vi znate, možda većina to ne znaju, to je ta serija o ljubavi, znate, prva Ivanova počinje od 3 pa do kraja 4. poglavlja, ali onda ona ima ima par ovih udarnih stihova, u 1. Ivanovoj 4, pa onda 7 do 18, što završava sa hvala ti Isuse, savršena ljubav, izgoni strah i tko se boji nije savršen u ljubavi. Ali prije toga kaže, ovo je znači u ovom je naša ljubav savršena. Pazi, kako znamo da je naša ljubav savršena? Taj stih ne citiramo često, ali izvanredan stih. To je odmah nakon 16. stiha kojega često citiramo i 18. kojega relativno često citiramo. Jedan govori, mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj, jer Bog je ljubav i tko živi u ljubavi, živi u Bogu i Bog u njemu. A onda 18. stih govori o tome, tko se boji nije savršen, jer tko se boji nije savršen ljubav, jer savršena ljubav izgoni strah. A strah je ropstvo. E 17. kaže, nakon ovoga, tko živi u ljubavi, živi u Bogu, Bog u njemu. U ovom je savršenstvo naše ljubavi. U čemu? Da imamo pouzdanje u sudnji dan. To znači nema straha. Jer ima i zagorio strahu. Kako imamo pouzdanje u sudnji dan i odakle to savršenstvo? Jer kakav je on na ovom svijetu, takvi smo i mi. Svatko tko je sebe oblikovao u ljubav, više se neće bojati ničega. Jer on prepoznaje njegovog Boga i stvoritelja kao ljubavi prepunog Oca i stremi svjesno spram njega. To znači aktivno, promišljeno, organizirano stremi spram njega. Ljubav oslobađa.
ona oslobađa od ropstva. O Isuse dobri, ljubav oslobađa. Od čega oslobađa? Pa hvala ti Isuse od ropstva. Hvala ti Isuse. Slušaj što kaže: u ljubavi nema straha, nego savršena ljubav izgoni strah. Jer strah ima muku. Tko se boji nije savršen u ljubavi. To te oslobodi. Svatko tko je sebe oblikovao u ljubav više se neće bojati ničega, jer on prepoznaje njegovog Boga i stvoritelja kao ljubavi prepunog oca i stremi svjesno spram njega. Ljubav oslobađa, ona oslobađa od ropstva. Ljubav podaruje sreću i dodjeljuje blaženstvo u izobilju. Hvala ti Isuse. Ljubav dolazi od mene i vodi nazad k meni iznova. Ljubav dolazi od mene i vodi k meni. Kako dolazi od njega? Pa ne može doći od njega ljubav koja je slobodna nekome tko je u slobodi odbio ljubav, tako da ga mlatne s ljubavlju koja je slobodna njega koji može to odbiti i odbije, i onda ga na silu povuče k sebi. Znate, to tako ne ide. Nego se ljubav objavi u istine, prikaže sebe i ponudi se, udvarati se. Želite osvojiti. I kad ti slobodnom voljom otvoriš srce, onda ljubav uđe. Mislim, to mi ljubavnici znamo. Vi koji niste, ko vam je kriv, hvala ti Isuse. Ljubav oslobađa, ona oslobađa od ropstva. Ljubav podaruje sreću i dodjeljuje blaženstvo u izobilju. Ljubav dolazi od mene i vodi nazad k meni iznova. Jer ljubav povezuje dijete s ocem. Ljubav podaruje najveću sreću još dok ste na zemlji. O Isuse moj dobri. Jer nekad stekneš dojam da bi mi trebali biti na zemlji jadni, zgnječeni, poraženi, osuđeni, odbačeni, siromašni, nikakvi, hvala ti Isuse. Ali ja tako ne čitam Psalam 23, a on važi za mene, jer kaže: Gospod je moj pastir, a meni se čini da je Gospod moj pastir. Ja to vežem za Ivana 10, 1-16, a tamo kaže da je Gospod moj pastir. I ako je Gospod moj pastir, a jest, to znači da ja njega slijedim, jer proširena 23.1 Psalam kaže: Gospod je moj pastir, on me vodi, štiti i hrani. I prema tome, ili kako slijedi, ja jednog dana kad Isus dođe, a mi svi uđemo u novu zemlju, ja ću onda biti na mir. Ne, ja u ničemu ne oskudijevam sad. Kako znamo da je sad? Pa da mi je tamnom dolinom sjenki smrti proći, ja se ne bojim, ti si sa mnom. Sve dane, to je četvrti, sve dane tvog zemaljskog života će te prati sreća i milosrđe, sve dane. A kad umreš, to je iza, evo tebe k Gospodu, u njegovom prisustvu zauvijek. Psalam 23. Sad. O Isuse, najlakše si izgovoriti, to nije... Kao, ja nisam i nemam, i onda to nije za mene, ili on neće. Samo da ne priznaš da nisi, jer nisi dobar i nećeš zato što nisi dobar. Samo tražiš kako prebaciti na... Ne, mi smo sebe sve krivi. Od početka sve do kraja, dok ne ispravimo. Sami smo si krivi za sve. Jer ljubav povezuje dijete s ocem. Ljubav podaruje najveću sreću još dok ste na zemlji. O Isuse moj dobro. I onda opet jednog dana u vječnost. Jer ljubav jest Bog. Ona sjedinjuje oca i dijete za svu vječnost. Ajmo iz početka. O Isuse, što ja volim čitati stvari koje su super više puta. Svatko tko je sebe oblikovao u ljubav više se neće bojati ničega. Zašto? Jer on prepoznaje njegovog Boga i stvoritelja kao ljubavi prepunog oca, ne kao strašnog suca.
Ne, ne, kao ljubavi prepunog oca. I stremi svjesno spram njega. Zašto? Jer su mu neki drugi rekli. Ti kad nekog voliš, ne treba ti nitko drugi reći da stremiš k njemu. Kad ga ne voliš, ne poznaješ, strašiš ga se, onda te drugi straše da ideš k njemu. A ti inače nebe. Jer vam to poznat. Ali kad ti nekog ljubiš, znate pticu, trkačicu. Je li vam jasna slika? Jer on prepoznaje njegovog Boga i stvoritelja kao ljubavi prepunog oca i stremi svjesno spram njega. Ljubav oslobađa, ona oslobađa od ropstva. Ljubav podaruje sreću i dodjeljuje blaženstvo u izobilju. Znate, dijela 20.35 kaže: blaženije je davat nego primat. Prema tome što više daješ, to si manje blažen, jel' tako? Hvala ti Isuse. I dodjeljuje blaženstvo u izobilju. Ljubav dolazi od mene i vodi nazad k meni iznova. Jer ljubav povezuje dijete s ocem. Ljubav podaruje najveću sreću još dok ste na zemlji. To znači sad. Ako živiš u ljubavi, probaj živjeti u ljubavi, a vidjet ćeš da ti se stanje mijenja na bolje u svakom pogledu. I onda opet jednog dana u vječnosti, jer ljubav jest Bog. Ona sjedinjuje oca i dijete za svu vječnost. Amen. I kad su svi vrazi mislili da mi nećemo otpjevat himnu, mi ćemo je otpjevat. Hvala te Isuse. I volimo te Isuse. Naš vođa zbora, hvala te Isuse, što je baka Đužica, ona će povest. Čista